Kako si je vidio? I svaku noć ti se javi. Kako je vidiš? Fino. Kako? Kako izgleda? Reci meni. Ima bijeli deo s tim valjni krun. I? Krun. Krun. Kako je krun? Zlatna. Sjajna. Aha, a gdje je vidiš? Gdje kod puta? Bez obzira gdje si u ta doba, u koliko sati? U šest. Uvijek u šest. Kad si kod kuće? A gdje dođe kad si kod kuće? Kuće. Gdje je kuće? Gdje kod puta? A li ti nešto kaže? Gdje? Šta? Pitam za bolest. Da ti to malo ne lagiš, a? Koga? Mene. Jesi stvarno vidio? Jesam. Zaista? Zaista. Lipanj 81. godine ostaće uvijek kao najvažniji dan u mom životu. Taj dan Sveti Ivan i u Međugorju je svetac koji se slavi, tako da se ništa ne radi i Ivanka i ja smo odlučili da izađemo van iz sela, da budemo malo same, da razgovaramo o stvarima koje su za nas izgledale jako važne, jer ja sam imala 16, a ona 15 godina. Šetali smo ispod brda, današnjeg brda ukazanja, i u jednom momentu ona mi je rekla, ja mislim da je Gospa na brdu, samo tako. I ja sam otišla po ulici i susla sam na ulici Ivanku i Mirjanu. I ja sam vidjela ženu u sivoj dugoj haljini sa bijelim velom kako drži dijete u naručju. Sve je bilo jako čudno jer na brdo nije niko išao, pogotovo ne sa bebom u naručju, jer nije bio put kao sada koji su hodočasnici svojim nogama napravili. Tu je Gospa već stajala, mi smo nju ugledali i normalno nije nam bilo jasno ko je, što je. U tom momentu nismo mi ni prikrstili se, ni ništa, nismo znali šta bi trebali da radimo. I ja sam taj dan, ona meni je rekla sestra oko prilike kojim su putem krenuli, i dođem na pola puta i vidim Milku, sestru od Marije, ona je bila skupa s njima. I trče prema meni i kaže, Vicka, požuri, požuri. Vicka je bila malo dalje i mi kad smo u tom momentu gledali i pričali, ja sam zvala Vicka, Vicka, dođi i ti da vidiš šta mi vidimo. I u tom momentu da je naišlo ne znam koliko naroda, mi bi sve zovnili da dođe tu da vidi, jer nismo bili sigurni sami u se. Kaže ona meni, Vicka, Gospa. Kakva Gospa, kad sam se ja okrenula, bacila papuče s noga i pobjegla, ma ne bi me niko stiga. Vicka, sa uplašna u strahu i govori, dođite, dođite, vidite Gospa. Ja sam se okrenila ovom priti koji je bio s menom, rekao sam, pusti ona je luda, o čemu ona govori, kakva Gospa. Nisam nikad mogao sanjati da se može Gospa ukazati. I on kad je vidio, sjećam se kao da je danas bilo, nosio je jabuke u naručju. I kad je vidio, sve je bacio, kažem kao svaki hrabri muškarac, sve je bacio i pobjegao kući. Sad sam ja stala na tri puta i stojim. Ali ne gledam ja ni u njih, ni u brdo, nego ja gledam ispri sebe. A Bože dragi, niti mogu naprijed, niti mogu nazad. Nešto ipak jače u tebi. Poslije par minuta, glava malo pomalo, malo pomalo i točno se podigla ne mojom voljom. I onda ona je zvala nas rukom da mi dođemo, ali prvo večer mi smo svi pobjegli. Onda sam ja rekla Ivanki, ko zna što je ovo što nas dvije vidimo, možda je bolje da i mi idemo doma. I tako da smo, ja nisam i završila, a već smo i mi trčale kući. Baka mi odmah rekla, uzmi krunicu i moli Boga, pusti Gospu na nebu gdje jeste. Ja sam je poslušala jer sam se osjećala jako čudno i osjećala sam da bih mir mogla imati samo ako zaista uzmem krunicu i molim. Kad sam došao kući, nisam nikome ništa govorio, ni roditeljima mojim, ni bilo kome drugom. Cijela noć koja je bila pred mnom, bila je noć tolikoga straha, toliko pitanja koja se prolazila kroz moju glavu, pa je li to moguće, pa kako je to moguće. I kažem, noć je tolikoga straha bilo. I bojao sam se od te noći, a šta ako dođe u moju sobu, kuda ću pobeći? Ja sam sutra pomagala svojim ujacima u svim radovima koji se rade na selu. Kad je bilo vrijeme oko ukazanja,
Ja sam njima rekla da ja moram ići ispod brda, da mene nešto vuče i ja jednostavno moram. Jedan dio tebe koji je nešto ti govorio, nešto priprema, znaš, točno osjetiš u srcu da se nešto događa, ali ne svojom voljom, ali nešto lijepo. Pa ja sam se taj 25. nalazio kod Marije. Ja sam, ne znam šta smo radili. Slučajno sam se našao kod Marije. Vicka i ostali su naišli kraj kuće i zvali su Milka. Mene nije bilo. I ja sam bila s mamom na njivama. Bila je Marija kod kuće i Marija je otišla sa njima. I Marija je vidjela Gospu i ona je nastala svaki dan sa viđenjem. I mi smo otišli skupa sa Vickom. I prvo smo sa puta vidjeli jedan ženski lik koji nas poziva sa rukom da dođemo na brdo ukazanje. I prije nego što ćemo doći do toga mjesta, možda na 20-30 metara, Gospa nas već čeka. I u tom trenutku kad smo vidjeli, moje se noge bile posikle, ja više nisam mogao ni naprijed ni nazad. Mi se opet pobeća, nešto jače je bilo od mene, iznutra. Ali u jednom trenutku, kao da smo lebdili preko tog kamenja, žbunja koje je bilo ispred nas, prišli smo bliže njoj. Vidjeli smo Gospu na istom mjestu, samo ovaj put nije imala dijete u naručju. I taj drugi dan, 25.6., prvi put smo došli ka Gospi i tako su počela naša svakodnevna ukazanja. Sigurno smo mi bili nošeni nekom velikom silom gore na brdu ukazanja, jer ja se isto ne sjećam kako smo došli do gore. I odjedno su oni vidjeli Gospu na brdu. I onda su gore potekli, mi smo za njima, ali nismo ni mogli stigli nikako. Tako smo potrčali, svi od ono od veselja, nekog od radost, od sve to trčalo. Ja nisam išla da vidi, Bože moj, sad ću vidi Gospu, nisam, ali ono tri nisam je osjetila, kao da je gledam srce. Tako to mi je djelovalo. Osjetila sam u sebi želju da što prije dođem do nje. I zaista je tako bilo, stigli smo do Gospe mnogo prije od ostalih ljudi iz sela, što je za njih bilo jako čudno. Da mi tako brzo znamo hodati po kamenju, trčati. U svom srcu sam ja osjetio da moram ići na to vrdo ukazanje, da moram ići, da upoznam tu osobu koja me poziva gore, da vidim tu osobu, jer u svom srcu osjetio jednu neizmjernu radost, jedan neizmjerni mir. I kada sam se približio prvi put blizu Gospe, kada sam je prvi put jasno vidio svojim očima, to u tom trenutku za mene više ništa nije postojalo. Kad sam došla pred Gospu, osjetila sam, mislim da se tako osjeća u raju. Toliku ljepotu, toliku ljubav, toliku zaštićenost, toliko majčinstvo, da jednostavno mislim da sam u jednom momentu bila čak izgubila svijest u nekoliko sekundi od tog silnog uzbuđenja, od te silne ljepote. Jer uistinu kada se vidi Gospa, u tom trenutku ne osjećaš ništa drugo, nemaš ništa drugo u svojoj glavi, već osjetiš samo tu Gospinu ljubav, tu Gospinu dobrotu, tu neizmjernu radost koju to ona prenosi. I ne znam da li sam to ja, jesam li živa ili mrtva. Da li se to stvarno meni dešava? Samo sam htjela da je gledam i da mi bude lijepo, kako sam se osjećala dok sam bila sa njom, jer takvu ljepotu nikada u životu nisam doživjela. I samo sam željela da to nikad ne prestane, da to samo traje, da ja stalno tako budem sa njom. Samo sam to osjećala. Pitala sam je, ponesena tom svom ljepotom, da li ona nešto može učiniti da i drugi ljudi shvate da ja nju zaista vidim. Ona nije ništa odgovorila, a u momentu me je Vicka upitala koliko je sati. To mi je bilo čudno da me pita tako za vrijeme ukazanja koliko je sati. I vidjela sam da moj sat je skroz okrenut. I susreli smo ih kako se vraćaju s brda ukazanja i tada sam prvi put vidio taj znak sata kojega je Gospod stavio na mirenom satu. Dakle, kazalke su bile okrenute i taj sat je bio poremećen, mogli smo tako kazati, pomjeren iz onoga centra u kojem je postao. I poslije ukazanja, kad smo se vratili doma, pošto vi znate da tada ne samo policija u uniformama, već i policija u civilu i sve odmah su saznali za taj sat i uzeli su ga. I odnijeli su ga Sajđi i tražili su da se kaže da je to tako namješteno. Da... Međutim, Sajđa je rekao da sat ne bi radio. Kad bi se tako okrenuo, da ne bi radio, da je to nemoguće. I taj sat je bio bacan od zidove i sve, ali mu ništa nije bilo. Ostao je kako ga je, ja kažem, Gospa okrenula, kao jedan mali znak da mi zaista nešto vidimo.
Sjećam se tada da su nam ljudi govorili, jeste li vi sigurni da je to gospa, možda to biti, možda bude nešto drugo, možda neka zla sila. I onda je moja baka rekla meni, Vicka, ti uzmi jednu čašu blagoslovljene vode. Baba Vickina je dala blagoslovljenu vodu u čaši i ja sam ponio od nje, od ozdol kad smo išli i došli smo ovdje na. Ivan Dragićević je prvi došao i on je tu klekao i ovi vidioci što sa mnom došli, svi su klekli na ovo mjesto. Ja sam isto k njima došao, pita mi, gdje je gospa, ili gospa stoji tu na ovom kamenu ili je tu ili ovdje na ovoj travi. Oni kažu vidioci, ne, gospa lebdi na svjetlo oblako, nije dotakla zemlju. Kad je gospa došla, mi smo u tom momentu klekli, ja sam uzela blagoslovljenu vodu i kaže, ako si gospa, ostane, ako nisi, brate, iđi, naš lom. I ona je sada zasmijala, znaš, tako je se onaj slatko zasmijala, a one kapi vode malo, malo, pomalo, odjednom su nestale. I gospa se nasmiješila jednim predivnim majčinskim osmijehom i rekla, nemojte se bojati, nemojte imati straha od mene, tako rekla, ja sam kraljica mira. Ja sam išla treći dan sam išla, ali nisam ništa vidjela. Znači da je bila Božja volja i gospa je stila da tako bude. Nisam bio ni u jednom trenutku zavidan njima, zašto oni, a ne ja. Jer smo bili tu, jer smo bili svi kao jedan. Ali sam osjetio jednu radost, neizmjenu koju mislim da je teško opisati, da je nemoguće opisati i teško je o tome možda i govoriti ljudima. Pitajte gospe da i nam i da neki znak mali, da možemo i mi biti svi da je gospa tu. Iza toga ubrzo djeca svi kažu, gospa je kazala, blago onima koji ne vidiše, a povjerovaše. Mislim da svi ljudi tada, ja prvi, smo se zapitali otkud to djeci. Otkud to djeci, mislimo da nismo nikad prije to čuli. A isto tako jedno iskustvo koje je bilo za mene, najjače, zapravo prvi dana, to je bilo iskustvo kad sam vidjela gospu treći dan, kad je se gospa ukazala sa križem i to je bilo ukazanje. Kad je gospa prvi put pozvala nas na mir i tada je gospa iza svoje leđa imala jedan veliki križ i tada je gospa počela plakati i pozvala na mir i pomirenje između ljudi, između Boga i ljudi. U nutrini moje duše neka svjetlost bila, svjetlo koje je ispiralo mene u nutrini kao jedan izvor koji je prao moju dušu, moje tijelo unutrini. Nije to da to čovjek osjeti kao očima, ne. Osjećaš to unutrini duše, ta svjetlost, milost. Tada se već počele događati neke stvari unutar mene. Osjećala sam neki duboki mir i jednu čežnju da više molim. No, mi smo živjeli u nekom, ta tri dana nekako, ja nisam uopće vidjela te ljude. Ja uopće nisam razmišljala o tim ljudima. Ja sam skroz bila s gospom. I kad jesam bila i kad nisam bila. Kad nisam bila, onda sam samo u mislima bila sa njom. Da li ću je opet vidjeti, da li ću opet tu sreću doživjeti. I voljela sam da sam sama i da molim. Ti prvi susreti su bili kada je gospa nazvala anđelom moj. Kada sam prvi put vidio gospu, u tom trenutku se promijenio totalno moj život. Jer uzmom sam srce osjetio da nisam više onaj čovjek kao što sam bio. Jedno dijete koje sam bio 10 godina, kome je bilo drago da se igra, da bude s prijateljem. U tom trenutku ništa mi više nije bilo važno. Bilo mi važno samo da se molim, da budem sa gospom, da osjetim ono za vrijeme kazne što sam osjetio, tu radost, taj mir. Radila sam u Čitluku u Domu zdravlja i taj dan, jedan od tih lijepih ljetnih dana, neko mi je, tako prošlo mi je samo kroz uši, djeca u Međugorju, par djece je vidjelo gospu. Svi smo odmahnuli rukom. To je bilo vrijeme dosta mučljivo i mene kao ravnatelja policija je i UDBA doslovce progonila da liječnici moraju nešto učiniti i sve to završiti u roku 24 sata. I onda, dok smo ispitivali djecu šta se desilo i tako, znam da sam zaključivala, pa tako, to su obična seoska djeca, skromnog obrazovanja, uopće skromnih nekakav, općih saznanja životnih, a da o znanosti ne govorim, ali sve što su govorili bilo je vrlo interesantno, jer su govorili jedinstveno. Ja sam dugo s njima
sate i sate proveo. Ja nikada nisam osjetio, ni jednog momenta nisam osjetio u njima laž. A onda sam počela razmišljati opet u svom, na svoj medicinski način. Ako se i desilo nešto, može se raditi o dvije stvari, ili se radi o nekakvom mogućnosti neke hipnoze, jer znamo kako se može djelovati na djecu. Dakle, nešto je hipnotički, neko je od njih djelovao na djecu, ili je nekakva vanzemaljska pojava, nekakav kozmički fenomen koji su zanimljivi sam po sebi. Izašao sam na hodnik, već sam vidio nema nikoga. Svi su otišli, majke su došle, svi drugi vidjaca, uzeli su njih, odveli su ih kući. Da sam se ja vratio kući, oni su već na brdu bili. Ušao sam na vrata, gospod me već čekao. Jednostavno, teško je opisati taj osjećaj. Jako, jako, moja riječ, svaka siromašna bi ja mogao dovoljno jasno opisati taj, to jedno uzbuđenje. Ja sam se tresao od straha, ja sam klekao već pred njom i ona dolazi bliže, stavlja ruke na moju glavu i počinje izgovarati prve riječi, drago dijete. Ja sam s tobom, ja sam tvoja majka, ne boj se ničega, ja ću te zaštititi, ja ću ti pomoći. I kažem, to je bilo za mene ohrabrujuće, ali ja sam i dalje bio pod tim jednim pritiskom. 24.6. je bio posljednji dan mojih duhovnih vježbi u Kloštru Ivaniću kraj Zagreba, časnim sestrama, Franjevkama. To je bio petak. Ništa nisam znao. Ja sva u zavojima, zamotana ruka, zamotana noga, izlazim pred motorskom bolnicom iz kola. Neko koči, staje pored mene, ja pogledam Frajozo. Dragica, Dragica, šta si radila, šta je bilo? Jozo moj, gdje si ti? Leti Zrinku dole. Gospa se tri noći ukazuje. Sam nekako začuđen, gledao samo kako ću proći, da se ljudi ne zgledavaju, da ne pravimo paniku na cesti. Očekivali smo ga sa velikim oduševljenjem, jer stvari se čudne u župi događaju, a šefa kuće nema. Onda smo mu ispričali sve šta je bilo i onda je on to pozorno slušao i pratio i s djecom razgovarao. Odgovori djece bili su jednostavni. I meni ništa nisu krili, nikakvu tajnu, nikakav misterij, nešto iza čega se moglo sakrivati jedno iskustvo. To je bila ta težina razgovora s djecom, ponovo preslušavanja kasete. Što god bi više slušao, vidio bih, činilo mi se da svako dijete bi tako reklo. Pa sam odmah počeo razmišljati, možda su to komunisti, evo, samo napusti župu, odmah ti nešto priređuju, nekakve skandale i kompromitiraju našu vjeru, našu pobožnost prema Gospi. Pitao me je 100 puta jednu te istu stvar. Jedan put sam mu rekla, ne znam ko je gori, ti ili komunisti. Ja sam razmišljao da su možda su dali drogu djeci. Ipak ti nekako osjećaš u sebi da će ti dati neku podršku, znaš, ono, podršku Bože, kao osoba, kao razgovor, jedan prijateljski. Mi se primaknemo, dođemo k Jozi da kažemo, a Jozo, ma šta ti je, ma na šta, ma kakva policija, ništa, Jozo, naš odupra, ma šta, kakva gospa. Ali kad bi ta dječica došla k meni, puna radosti, a vide tugu, možda i tjeskobu u srcu. Pa to ta bio sukob svjetla i tame. Mnogi smo govorili da lažemo i to sve. Ja se samo mogu sjetiti da sam uvijek bio siguran u svome srcu da je to Gospa. Vidjeli smo Gospu koja dolazi. Najprije dolazi svjetlo, iz svjetla izlazi ona. Onda smiješeći nas gleda i mi nju gledamo. A njima je to, ona živa, njima je ona realna, samo nije meni. I zato je to meni mrtva ta riječ. Jer sam ja bio mrtav unutra u mojim stavovima,
ono, bez vjere primam to, primam kao informaciju i ja na kazetofon to snimam i zato mi taj kazetofon je isti kao i tog trenutka riječ, mrtva. I tako isto pre Joze i svim ostalim svećenicima, možda su oni malo više, možda je pritisak na mene vršili, ja sam bio najmanji 10 godina i možda su mislili sad ćemo od, možda od Jakova izvući nešto drugo, jer Jakov je ipak dijete 10 godina. I već je počelo biti jako teško, jer s jedne strane smo imali fratre koji su nas ispitivali, s druge strane doktore koji su gadali da li smo normalni ili nismo normalni. Kad su nas vozili u policiju, onda uzeli su nas i tako, pošto znam, moj tata, on radi u Njemačkoj, znaš, sad na koji način bi oni uplašili, naš pokušavali uplašiti, jer kažu, a ćaća će se vratiti odmah iz Njemačke, uzrećemo mu pasoš, neće više ići, znaš, tako to ti je bilo. Meni to nije nimalo smetalo. Ja sam rekla, Bogu hvala, ako tako treba, vi uzmite slobodno, kako god drugi narod živi, živit ćemo i mi. A onda je on uzeo, znaš, pištolj, pobiću vas, onda ovo, znaš, ko počeo nas plašiti, utraćemo vas dole u ovaj zatvor, ispod, u podrumu, dole ima vliki miševa. Ali ja nikada nisam osjetio nikakav strah, ni iz početka i kada smo bili vođeni pri policiji, kada smo bili u bolnici, to sve. Jer ja sam uvijek osjećao Gospu prisutnost i jednu veliku snagu. Prvi odlazak psihijatru i to drugo odvođenje policije, ja sam shvatila kao nešto što mora biti. Jer sam mislila, ne možeš vidjeti Gospu i doživjeti toliku milinu i da tebi bude samo lijepo. To je moguće samo na nebu. Već sam vidjela da počinje biti jako teško biti vidioc. I bojala sam se kako će to moji roditelji i moj brat prihvatiti, jer nisam samo ja ta koja će patiti. Ja sam bila svjesna, jako još dijete, da ja i svi u njih uvlačim sa sobom u to. Jedno popodne pošli smo doktorica Glamuzina i ja i ulazimo u kuću Vickinu. To je pred možda svoji jedno pola sata prije ukazanja. I to vrijeme, to mi ostaje čitav život, panika je u kući. Unutra je Vicka i mali Jakov. Majka Zlata preklinje, kune, moli, ne znam kako sve, Vicku da ne ide gore, da neki joj kaže istinu, po stoti put joj govori, ako je nešto reci mi, pa znaš da ti je otac u Njemačkoj, da će ga potjerati, možda i zatvoriti. Prvi dana kad je bilo je stvarno teško, jer ko je mogao nekada to zamisliti, ni usno sanjati, da bi to moglo dijete doživjeti, mislim moje. Bio si bezbriža, šta si ima, 15 i po 16 godina, tamano najbolje. Ali tada se osjeća jedan dio, znaš, u srcu, jedna strana, točno nešto se sprema, znaš, nešto će se dogoditi, nešto će biti, a to ti je govorilo unutrini. I onda kad je i točno vuklo, znaš, ali vuklo je nešto toliko jako da te ništa ne bi moglo zaustaviti. U jednom trenu djeca su mi dala, stavila su mi u ruke jednu krunicu i onda su samo pojurili uz brdo. Znate kako čovjek valjda u tim godinama može biti ohol i misliti kako zna sve. Mislim, sad ću ja, meni je dovoljno par minuta da ja procijenim taj kompletan fenomen. Prije nego što ona dođe, kad se priprema za ukazanje kroz molitvu i to, onda bude svjetlost tri puta. Djeca su sva povikala u jednom trenu, evo je. I djeca su razgovarala s Gospom. Ja sam se mislila, zašto se taj fenomen ne događa na nekakvom svjetskom mjestu koje je značajno, kao na primjer katedrala Notre Dame u Parizu, jeli? Pa kad se tako nešto desi u takvom jednom mjestu, onda to mora ostaviti nekakav utisak. Zašto baš u ovom kamenjaru, u ovako jednom siromašnom selu? A onda dobivam odgovor, Gospa je rekla, zato što ima ovdje dovoljno ljudi koji vjeruju. Pazite, dovoljno. To je ovako već bio jedan odgovor koji me je ovako uznemirio, jer nije bio... Djeca su bila prenaivna da bi znala tako lijepo odgovarati na takva pitanja. U tome momentu je Dara klečeći pošla korak dva naprijed i stala je. Onda sam rekla,
Opet sam razmišljala, ako je nekakav kozmički fenomen fizičke prirode, onda ću ja to osjetiti. Mogu li ja to opipati? Vicka je pitala gospu, može li to va žena opipati? Gospa je rekla, može, neka dođe. Ja sam onda došla i ja sam to pokušala, to nešto je li što ja nisam vidjela opipati. I to je u istom tom trenu nestalo. Ja sam imala strašan osjećaj da je ona nestala u tom smjeru. Desno gore. Ja to ne znam protumačiti. Ona je meni rekla, nešto sam čudno osjetila. Osjetila sam kao da mi je ruka zatrnuta. Gospa se vraća. Gospa se, evo je nazad. Svi u isto vrijeme. Evo je dolazi. Gospa je došla. A šta sad kaže gospa? Gospa kaže, od uvijek je bilo vjernih, nevjernih Juda. Šta to treba značiti? I onda sam znala da sam to ja sve to zajedno. Sišli smo dole, djeca su već razbacana na nekoj čatrni bili. Onako smiju se, dobacuju, mašu, kao da nikad ništa nije bilo. Ja to ne mogu racionalno objasniti. To se niti ne može racionalno objasniti. To jer znanstvenici uvijek traže konkretne odgovore koji se uklapaju u njihov obrazac mišljenja. To se ne uklapa. To se ne može ni dokazati. Kako ćete dokazati da ste imali uvid nekakav? To ne možete dokazati. Kako smo stalno imali posjete od policije, jedan dan su nam doveli i socijalnu radnicu, Micu, i iz Sarajeva Ljubicu, gospođu Ljubicu. Oni su nas uzeli u auto i rekli su da ćemo malo prošetati, da nas izvedu iz Međugorja. Ali u međuvremenu to je bilo sasvim nešto drugo. Znaš, jer oni su imali zadatak da bi oni uzeli nas, poveli nas i da bi nas malo stranili, znaš, taj dan i da bi se to nastavilo dalje. Da bi nas izvukli iz ovog mjesta i da bi se to počelo zaboravljati. I kad je bilo vrijeme ukazanja, prolazili smo kroz selo Cerno. Mi smo ih zamolili da stanu jer mi smo htjeli klečati i početi moliti. I osjetiš stvarno gospin dolazak, ono da se bliži. I rekli smo da skrenu, znaš, puta ćemo iskakati za auta. Ja sam tada vidio gospu, baš tu svjetlo koje je dolazilo sa brda ukazanja. Poslije ukazanja sam vidjela da je pogotovo gospođa Ljubica iz Sarajeva bila jako potresena i jednostavno nije htjela ništa govoriti. Posle podne došao sam s posla i pozvala me policija u SUP-u u zatvoru Čituk na ispitivanje. Ja pred zatvorom sjedim cijelu noć, čekam kad će Marinka policija pustiti. Tužili su me da sam ja pripremio djecu da manipulišem s djecom i da ja sa djecom izvodim to da nema od gospe ni od viđenja, da od toga nema ništa. Ja imam svjedoke koji sam bili na brdu, koji su vidjeli svjetlost, imam svjedoke koji su vidjeli okretanje križa, imam svjedoke koji su vidjeli igra sunca, to sve. Oni su rekli da ne trebaju svjedoci i kao oni su to bilježili, sutra smo iz poduzeća digli dva mjesta za. Zbog tih samo izjava. Da je gospa pozvala vidioce da dođu u crkvu, a pošto smo imali velike probleme od tada od policije i komunista, onda su oni nisu dali da djeca idu slobodno u crkvu. Sve ti je to bilo, znaš, opkololjeno. Ako smo u našoj kući, policija čuva okolo. Ako si iđe na brdo sa svih strana, svugdje policija. Onda su djeca kroz ovim putom, kroz vinograde i duhane trčali do crkve. Ako dođemo u polje policije, gdje smo god došli, znaš, tako da smo svaki dan mijenjali novo mjesto, tako da bi se negdje sakrala s jednom sigurnosti. Jer gospa bi nam uvijek rekla di bi to bilo dobro, di neće biti problema. Dvorište je bilo puno, crkva je bila puna. Svi ti ljudi koji su iz Mostara i čitog okolnih mjesta Ljubuškog dolazili, oni su se zaustavili u crkvi, pred crkvom. Ja sam samo počeo moliti. Molio sam krunicu s meditacijama, uvodima i i oko 5:30 osjetio sam kako iz crkve izlazi svijet, ono kao rijeka. I brzo sam ostao sam. Izišao sam van i gledam, svi su ljudi otišli na brdo.
da sam se vratio tužan. Onako sam klečao, molio, otvorio sam moju Bibliju. Ja sam jednostavno pogledavao te naslove i bio nervozan i u svom srcu razmišljam, Bože, lako je bilo Mojsiju. On je znao da ga ti pratiš, on je znao da ga ne ostavljaš. I ovdje nemamo, ne znamo ništa. I ovdje smo toliko tiskovi, mi ne znamo što je na podvodu, što je u srcu djece. U tom pravcu sam razmišljao i tako postavljao pitanje Bogu. Tada čujem glas, ljudski glas, razgovjetan glas, jasan glas, iziđi van i zaštiti djecu. Ja sam bez straha, da nisam imao straha što ne mogu sada to sve skupa protumačiti. Bez ikakva straha, dakle, jednostavno kao iz dijaloga slušam, sada izlazim iz crkve. Približavamo se Žulskom uredu, onda je Šuma Gaj. Onda je ovako policajac ispred Žubskog ureda, ali kojom smo mi brzinom uletili u Žubski ured? Otvaram vrata, djeca s lijeve strane tako brzo trče i kažu, uhvatili se ko pčele oko mene. Osjetio sam baš u trenutku jednu gospinu ruku, da ipak gospa tu, baš u tom trenutku da mi najpotrebnije nam je bilo, jedna podrška, jedan osmijeh, to je baš mu tada prejozio to naše. Sjećam se jedne hrabre žene koja govori da ja čujem pod hrastom Bože moj našeg fratra, pa on jedini ne vjeruje. Oni su bili najsretniji ljudi na svijetu kad sam ja ustao i posvjedočio za Gospu. Bili smo u crkvi na molitvi. Gospa se ukazuje za vrijeme krunice, uzame su vidioci. Jozef bio tu u sredini, ja smo jako vam bili vi sva. Ali, kako je god stalo, imala sam osjećaj prije, znaš, dolaska Gospe, prije ono nego što bude svjetlost, tamo kad je davalo znak, on je prije stao nego što smo mi. Znaš, tako smo bili u ono, uvijek, znaš, bio si siguran da i fra Joza, znaš, vi. U jednom trenutku, kad Gospa dolazi pred oltar, mi prestajemo moliti. U istom trenutku, molitva zamire, otvara se jednostavno srce, oči, duše, srca. Gospa zahvaljuje na molitvi i kaže, draga djeco, svaki dan molite skupa, ružari, molite srcem. Gospa poziva da ustrajemo i ona zahvaljuje na tom, na molitvi. I posle toga, Jozo, jesu ti vidio, on se sam smije, neće ništa da rekne. Od tog dana do danas, molitva u crkvi ostaje, ni ratne strahote, bombardiranja, a nisu je zaustavili. Pa ja se sjećam toga dana da sam dobio poruku od Gospe da idem da kažem narodu da postoji. I sjećam se da sam sa dosta poteškoća došao do crkve. Jer Gospi govori, ja ne mogu odnijeti poruku, pa vidiš li miliciju. On kao dječak reagira Gospi, kao mami, kako ću? Gospa kaže, moli. I on počinje moliti, završamo molitvu i znatiženje, da vidim kako je molitva plodove donijela. Koji su plodovi? Policajac u hladu spava, on otvara prozor i bježi. Sklanja se policiji, bježi, sklanja se kontrolama, ulazi u auta i šest auta mijenje do crkve. Izlazi iz gepeka i dolazi, nalazi mi na oltaru. Ja sam njega vukao za ruka i sjećam se toga momenta kada je fra Jozo mene uzeo, stavio me na oltar. On je bio izrazito, a nije mogao iznad oltara gledat. Ja njega uzimam i stavljam ga na oltar. Ja vidim da je on bos, nema obuću. I ostaju poslije dvije nogice koje ja dan danas vidim na tom oltarniku. Dan danas ja vidim te otiske, te znakove njegovih nogica dječjih. Tom će ostati uvijek u sjećanju i jer ipak kada osjetiš da te Frajozo stavi na oltar, ti kažeš narod da postoji, osjetiš jednu veliku podršku, osjetiš isto
osjetiš jednu veliku radost, jer znaš da si učinio što je Gospa od tebe tražila i da si to prenio narodu. Jeste li spremni postiti, hoćete li postiti? Kad se razlomio glas u crkvi, ti meni bio kao da pada, ruši se crkva, moćno snažni jedan glas. Plebiscitarno, dakle, odgovor jedan, jedno glasovanje, želimo učiniti sve što Gospa govori, to je bio govor svih. Drugi 8.81. godine, kada je počelo ukazanje na ovom mjestu iz mog sela i iz župe, negdje oko 150 osoba iza večernje mise, znači na večer u 9 sati, molili smo cijelo krunicu Rozarije. I tu smo čekali Majku Božiju, molili smo s njima skupa i oni su rekli da se mora dodirnuti Majka Božija. Tu smo napravili linije, ovdje su stajala djeca vidioci, a tu je Gospa bila ispred njih na jedan metar. I negdje oko 50 do 60 osoba dodirnulo je Gospu. Kad mi je došao red, ja sam dodirla Majku Božiju, dole mi je ruka otrnula. Tako sam stavio ruku, ostavio sam jedan hladan zrak, ledeni zrak koji mi uhvatio pola ruke. Tako da sam tada, najedanput, ja sam vjernik, ali još sam više nekako stekao dojam da se to nešto dešava. Iza toga Marija Pavlović je tu par koraka otišla naprijed i počela plakati jako. Ja sam do nje dotrčao i upitao je, Marija, zašto plačeš? Ona kaže, ode nam Gospa s vam uprljana, prljave haljine. Sutra ujutru svi morate u crku na ispovijed na pričest. To je bilo teško, jedna težina u srcu koja poslije toga, i udam pitanje zašto, zbog čega je to prljavo ostalo. Mi nismo, kao djeca, nismo znali zbog čega je to prljavo ostalo, da li je to grijeh, da li je to nešto drugo. Da je Gospa rekla da je to zbog grijeha danas. Sjećam se koliko je ljudi ostravilo tog petka od pijanstva. Što nije mogla bolnica, to se dogodilo čudesno tada. Ljudi su osjetili potrebu kroz post, jer moramo ostaviti grijeh. I tog dana, jer je Gospa svaki dan ostavljala poruku, rekla je, draga djeco, ispovijedajte se mjesečno. Tako da su ljudi se počeli onda ispovijedati i od tada masovno pričešćivati i štovati Euharistiju. Još sam bila dijete, nisam ni shvaćala da se to meni dešava, da ja mogu postaviti Gospi pitanje. Nisam uopće to nikako, nekako vidi, ja mogu pitati Gospu nešto. Onda sam se ohrabrila kad sam vidjela te bolesne, kad sam vidjela da njima zaista treba pomoć. Onda sam mislila, pa možda se Gospa i neće ljutiti ako upitam za njih. Evo, kao što vidite, ja sam nakon 20 godina potpuno zdrav i živ. A moja dijagnoza bila sarkom, gdje mogu svjedočiti otpusno pismo i sve liječničke dokumente. Sjećam se, naravno, neće da ide kući. Hoće da nad svakim osobno se moli. Vidioci su ostajali iz oltara, klečeći u molitvi. Ja bih molio. Nekada je ta molitva bila do ponoći. Biskup mi je rekla da molim, da čvrsto vjerujem da će Gospa nešto sa mnom učiniti. Nakon velikog znaka, onda je Gospa rekla tako da će on dobiti ovu svoju nogu što je ona obećala. Sjećam se 17. kolovoza. Mnoštvo policije, zrakoplova, helikoptera, stotine dresiranih pasa, stotine vojnika, milicije. Uzeli su živi zid, formirali, se ne može tog dana primaknuti niko crkvi. Ali Gospa je rekla, kad se to dogodi, vi samo molite, sve će biti dobro. Osjetio sam u sebi neki nemir i potrebu da odem u Međugorje. Otišao sam taj dan u Međugorje i susreo sam na ulazu u Sivrića zaseok veliku masu ljudi, od 4 do 5 tisuća, tu negdje. Pitao sam ljude šta je, kazali su organi sigurnosti ne daju pristup crkvi. I ljudi se vraćaju i kažu, frati su zatvoreni, mise neće biti. Sigurno mi je bilo teško, jer tog jutra
Policija je došla u ranu zoru i odredili mi pritvor, podigli optužnicu. Nije se moglo ići na Podbrdo, pa u crkvu, pa onda policija u crkvu, pa onda pođemo u polje, pa u polje. Znaš, i onda si na kraju nekako ušao u svoju kuću ili nečiju od ovih drugih kuća. Organi sigurnosti bili su s jedne i s druge strane župnog stana. Nekoliko ih je bilo u župnom stanu i vršili su pretres. A prije su obavili pretres crkve. Ja sam pitao organe sigurnosti za ključ od zvonika. Onda me jedan poznanik policajac zaustavio i rekao mi je: Vinko, vrati se, bolje te mogao bi stradat. Ja sam odgovorio, ja moram ići u crkvu da vidim šta je to. Ali nakon nekoliko mojih pokušaja, ipak su pristali da mi dadnu ključ. Kad sam ja zazvonio zvona, sa svih strana narod leti u crkvu. Jer bo je bilo sve očajno, niko nije mislio da će biti misa, niti da se svi zvoni. Milicija je stala na vrata sa palicama i oružjem, ali to nije moglo se zaustaviti. Mislio sam ja slaviti misu. No, u sakristiji zatekao sam svoga kolegu, fra Stanka Dodiga, kapucina. On je se već obukao i izišao je na oltar da slavi misu. Pana mno, Isu zazvonila zvona. Tako popodneva bezmeni, tako godine i pod bezmeni, ali sa mnom, ja s njima. Gospa nam je dala snagu da to shvatimo i prihvatimo i ja sam jedan put vidjela fra Jozu Zovku u zatvoru i Gospa je rekla: ja sam sa njim. Oduzeli mi sve ono što svima čovjeka i tako, kao i sa svakom zatvorenikom. I stavili su me jednu samicu gdje nisam imao ono mogućnost kontrolirati dan ili noć, mrak je. Nikada nisam ja, Gospe, i sam pitao zašto. Ali u svom srcu sam se ipak toliko puta pitao zašto, zašto. Tako da sam izgubio orijentaciju, ne znajući, nemaš sat je oduzet, ne znam koji je dan, ne znam šta se događa. Mislim, jedna bi me odvodili na ta saslušanja. Jer znam da je bilo teških trenutaka, ali sam siguran da je Gospa uvijek bila uz njega i da mi uvijek pomagala. Oni su meni sve odnijeli. Sve su mi odnijeli. Sve. I napokon ja ponovno imam krunicu. To je nešto što što je meni do sada nejasno, odnosno tako snažno i moćno, milosno. Ona se meni našla jednostavno u mom džepu, u mojim rukama. I tako sam mislio da ništa ne imam, da su mi sve uzeli. Gdje sam ne, ja imam sve. Našao sam sve, tako da. Nije bilo kuće gdje se nije molilo uvijek za fra Jozu. Svaki dan se molilo za fra Jozu. U crkvi se posebno molilo za fra Jozu, da Bog da snage, da sve izdrži, da se ponovo vrati. Osjećam da čovjek kad je prihvati, ne našao odgovor. Kad je zavoli, da je izabrao put. Osjećam veliki dar, veliku milost i veliku ljubav za Ružari i Gospinu poruku kad nam reče: svaki dan je molite, molite srce. Pored svih tih trpljenja koje smo proživljavali sa strane, ali je Gospa uvijek unosio jedan tračak nade da. I ja kažem, ja, meni nije ništa bilo teško na početku. Ja sam bio spreman život svoj dati za sve. Čim sam se vratila u Sarajevo i htjela ići u školu, ja sam bila izbačena iz te škole odmah. Svako jutro
Po mene su dolazili iz Republičkog supa Bosne i Hercegovine, tad je bio sup Bosne i Hercegovine, i odvodili me sa njima. I ja nikada nisam znala kad ću se vratiti doma i da li ću se uopće vratiti doma. Bilo me je strah, iskreno, mada sam pokušavala da se taj strah ne vidi i mislila sam to ću ja podnijeti, mogu ja to, jer sam izabrana, a ako i umrem, to je Božja volja. Jednu noć sam bio na brdu s vidiocima, isto sam tako doživio jednu svjetlost, ne samo ja, nego svi. Imao sam zatvorene oči i glavu dole oborenu. U jednom momentu ja čujem glas, otvori oči i pogledaj u nebo, ja činim to. I vidim kako se nebo otvara i svjetlost ide prema meni. I u isti moment ja kažem vidi svjetlosti i čujem 5-6 glasova iza sebe od susjeda, isti kažu vidi svjetlosti. Ali ovo ne možeš opisati ni boju, ni sjaj, ni oblik, ni lik, ni da je svjetlo, ni ne znam šta bi rekla, znaš, nešto stvarno što može samo iz neba doći, ništa drugo. I ta svjetlost je stajala s nama tu. Ovi ljudi od gore od Čilića, momci su došli k nama i našli nas ovdje gdje molimo. A oni su vidjeli svjetlost i u svjetlosti čitavu našu grupu koji smo bili gore. Tada je bila zabrana nabrana. Policija čuvala brdu. Međutim, te večere policija nije bila, kako? Bog zna. Ono što sam tada bila primijetila, što je bilo neobično, sunce je titralo. Izgledalo je čudno. Mogla sam prostim očima gledati u njega, bez da mi suze, bez išta. I ono se kretalo. Veza zimani, vidim ljudi kreću, krenuli se prema brdu. Bože, šta li je sad? Ja gledam to brdo i vidim šta i oni vide. Vidim brdo puno svjetla. Ne vidi se Križevac, vidi se Djevica. Zatim ponovno Križevac. Pa ponovno, dakle, križ na vrhu, isto križa, poruka, mir. Zanimljivo je da su ljudi vidjeli isto to ispred svoje kuća dok smo mi gledali od crkve. Jedan put sam vidjela na brdu kazanja zlatnima slovima mir koje je stajalo 3 minute. Posle je išlo polagano prema Križevcu, mir. Išlo i stalo je na Križevcu, bilo je isto 3-4 minute. Odjedanput je sa Križevca išlo prema crkvi i stajalo između dva velika zvonika, velikim zlatnim slovima koje je pisalo mir, koje je mogao vidjeti svak. Radili smo u polju i mislim pogledala sam u križ, tako vidjela sam da se križa nestalo. Jednostavno bijelina, neka bijelo kao neko kao veo, neki kao sniše, neka bjelina, tako je izgledalo. Tu smo klekli i molili smo Boga. Umjesto križa vidjela sam Gospin lik. Posle toga Gospa je prema zapadu, njezin je lik iščeznio, ono, i križ je se kao ozdal, kao da raste. Bila je dakle jedna velika bjelina preko čitavog križa. Križ se nije vidio. Po običaju dok sam molila imala sam zatvorene oči i na jedan put sam otvorila oči i križa nije bilo. Protrljala sam oči, stvarno ga nema. Taj moment što sam tada osjećala, ne mogu točno pisati, ali osjećala sam kao da sam u nekom drugom svijetu, osjećalo se neko strujanje kao neki lahor, titraj. Pogledam gore, vidim križ se okreće. Pa kako se okriši, ja se vratim u kuću, jel, unutra i za par sekundi sam se ponovo vratio, opet se vrti križ. Vidjeli smo sve plame na brdu, ja sam vidjela sklopljene ruke. Mnoštvo ruka, baš ovako, oko plamena. Bilo je sjajnije nego normalna vatra, bez dima. I to je sve nastalo nakon nekoliko minuta ugasilo. Međutim, ako izgori šibica, pepela stoji, ima pepela. A tamo mora puno biti pepela nema nikakva. I mislim da je Gospa zato njima ispočetka tako neke znakove dala i da oni shvate da mi zaista Gospu vidimo. Toliki pritisak i od policije i od svega, a ipak su oni ostali vjerni Gospi, nama su pomagali.
dozvolili da se šire gospodine poruke, pomagali drugim ljudima, samo znamo koliko je Međugorje došlo ljudi tada, koliko su pomagali hodočasnicima koji su tu došli i mislim da našim seljelima treba reći jedno veliko hvala ovdje svima. Međugorje je od početka bilo otvoreno gospodine program i zato će ona kasnije reći da, ja sam ovu šupu odabrala. Su se tada okrenuli svi drugi narodi. I ne zato da bi se divili nama, već da bi tražili među nama Gospu. I župa Međugorje je uložila maksimalnu žrtvu i otrpjela sve progone i sve nepravde i sve napade i sve klevete da ne nanese nepravdu kraljici. Gospa je obećala ostaviti svoj trajni vidljivi znak na mjestu kazanja koji će biti trajan, vidljivi, neuništiv, koji ostaje za stalno, a na poseban način ostavlja ga za one koji su daleko od Boga. Tako, ali pogotovo za njezinu prisutnost da je ona bila ovoliko vrijeme ovdje među nama. Ja sam bila agnostik, kad se to sve desilo, ja sam se totalno promijenila. Ja sam imala strašni osjećaj metamorfoze. Da sam ista osoba, ostale iste moje su stanice iste, ali to je osjećaj koji imate. Ali se zapravo sve promijenilo. Vi ste zapravo jedna potpuno nova osoba. Osjećala sam se kao posuda koja se stalno, stalno puni u duševnom smislu. Mnogi koji se danas bave fenomenom Međugorja pitaju se koja je uloga Međugorja u stoljeću, ili bolje rečeno tisućljeću, koje upravo započimamo. Dakle, sve moguće vrste kriza potresaju ovaj svijet. I iz ove krize može nas izvući samo pročišćenje, jedan duhovni uzlet, odnosno jedna duhovna revolucija. A tu Gospa dolazi, pazite, majčinska ljubav. Samo majčinska ljubav to može napraviti. I majčinska ljubav može 20 godina strpljivo dolaziti i učiti tu svoju djecu na zemlji. Kako samo promjena čovjeka, a to je ono što Gospa traži, jedan evolucijski, duhovni skok, on može izvući cijelo čovječanstvo naprijed. Sve gospodine poruke koje je nama dala kroz ovo 20 godina, poruke mira, poruka molitve, poruka obraćenja, poruka posta i pokore, poruka čvrste vjere, poruka ljubavi, poruka nade, to su poruke Evanđelja. I kroz te poruke želi Gospa stvarati svijet, da svijet ima nadu, da ako prihvatimo Evanđelje, tu živu riječ, možemo očekivati, možemo se nadati jednoj obnovi svijeta, duhovnoj obnovi svijeta, duhovnoj obnovi čovječanstva. A Međugorje ne nudi upravo ništa drugo, nego nudi čovjeku da se vrati Bogu i to da se vrati Bogu preko molitve, preko ispovjedi, preko pomirenja s Bogom, a time znači i pomirenja s bratom čovjekom. I mislim da to Gospa želi i od svakog čovjeka. I zato je taj put unutra, put unutarnje preobrazbe najteži i najljepši i najljepše moguće putovanje.